Atlas Profilax. S nama su danas gospođa Nada Kuzmić i Mladen Šperac, glazbenici koji su također namjestili Atlas kod Vladimira. S obzirom da žene imaju prednost, ili u ovom slučaju imaju, onda ćemo najprije pitati gospođu Nadu što vi u životu radite, što ste po profesiji i kako se osjećate nakon namještanja Atlasa. Ja sam po profesiji violinistica i sviram u orkestru HNK u Splitu, a poslije namještanja Atlasa osjećam se kao nova. To je jedno nezaboravno iskustvo, prekrasno, koje dovodi ljudsko biće u jednu ravnotežu koja mu pripada, koju je dobio od samog stvaranja, a koja je u međuvremenu na neki čudan način izgubljena, i osjećam se naprosto kao nova. I to i u fizičkom smislu i u profesionalnom smislu, jedna opuštenost, jedan pojačani protok energije i fizičke i životne i duhovne se ostvaruje u mom životu. Tako da su neke stvari koje mi prije nisu funkcionirale sve sjele na svoje mjesto na najbolji mogući način i smatram da je namještanje Atlasa jedan od najboljih stvari koje su mi se u životu dogodile. Je li u orkestru ima još ljudi možda koji su namjestili Atlas pa isto osjećaju promjene, ili ste vi možda prva sad u orkestru koja može to iskustvo prenijeti? Koliko znam, za sada nije nitko još osim mene namjestio Atlas, ali bilo bi vrlo korisno za glazbenike, i to bez obzira koji instrument sviraju, da to učine, jer se dolazi do jedne opuštenosti nevjerojatne koja jako pomaže u profesionalnom radu. Glazba je isto fizički zahtjevna. Dapače, vrlo, i ima puno profesionalnih oboljenja koje namještanje Atlasa svodi na najmanju moguću mjeru. Evo, tu je s nama i Mladen, vi svirate cijeli život, a Mladen podučava onaj koji će svirati u vašem orkestru. Pa evo, Mladene, kako je vaše iskustvo s učenicima? U kakvom stanju je njihova kralježnica? Sviranje klavira je jako depresivno i jako je štetno za kralježnicu. Zato sam uspio do sad poslati jednu učenicu, bivšu, i jednog učenika koji su oduševljeni. Ali vi ste prije namjestili, naravno. Moje to iskustvo koje sam nedavno obavio, kad mi je rekao gospodin Blago, kakav će mi biti osjećaj, nisam vjerovao, jer kad sam sjeo za instrument, desilo mi se čudo. To je bilo tako opušteno i tako prirodno da negdje vjerujem i očekujem da će u budućnosti sva djeca, nakon što polože prijemni ispit kod nas u školi, otići na namještanje Atlasa. Mislite to je moja velika želja u životu i to ću nastojat da se ide, jer ću svima savjetovati. To je nešto predivno. Osim što lakše svirate, nakon što ste namjestili Atlas, imali nekih pomaka u mislima, u duhovnom osjećaju? Ima, zbog toga jer išašeni Atlas je kao išašena noga. Čovjek šepa kroz život. Nakon što se namjesti Atlas, namjesti se čitav život i životna energija, kako god je netko zvao, konačno slobodno počne teći kroz čovjeka, otvori mu duhovne oči, uši, bolje čuje, vidi boje, život mu počne mirisat, i moj osobni je osjećaj da sam se konačno vratio kući. Njemu koga tražim cijelog života. Tako da je to jedno tako duhovno iskustvo koje svi koji nešto traže ili duhovno pokušavaju, ja bi im stvarno savjetovao, jer neće znat kako je lako i jednostavno ponovno gledat licem u lice ono koji nas je stvorio. To je za mene Atlas Split.